toga upravo na trgu možemo vidjeti kako izlaze iz auta generali. Odavde se vidi, vrlo je teško razaznati. Upravo prije nekoliko trenutaka jedna skupina građana se popela na ovu zgradu i izvjesila ovu zastavu. Čekali su upravo ovaj trenutak, dakle zastavu na kojoj piše Vukovar 91. Upravo je Kotromanović, ministar Kotromanović i generali, iza njega se mogu vidjeti. Tu je krenulo i opće oduševljenje na trgu. Polako se pokušava i ovaj špalir uspostaviti. Vidite da je vrlo teško proći. Krenula je i bakljada koja se približila tom špaliru. Mislim da bi trebao proći general Gotovine Gutovina Markač. U ovom trenutku je jednostavno špalir koji se pokušao napraviti gotovo da ne postoji i pokušavaju se probiti kroz ljude prema Bini, generali i njihova pratnja. Vjerujem da će u ovom trenutku biti jako teško, ovo će trajati nešto duže nego što je protokol predviđen, ali sve ovdje jednostavno spontano i cijelo vrijeme na trgu koji je zaista sada toliko napućen da ne može ni iglica proći, čekao se ovaj trenutak. Evo vidite i iz ovoga kadra jednostavno Ante Gotovina se podao sa vojnicima, upravo sa svojim suborcima. I trenutak kada ga i ostali vide na velikom ekranu. Pokušavaju doći, ali evo general jednostavno želi pozdraviti neke drage ljude koje godinama nije vidio, a koji ga tu čekaju. Vrlo emotivan susreti, što sam naravno očekivan nakon niza godina. Ako odavde vidim s načelnik uspio se pozdraviti sa generalom. Da, inače, dakle, dobro smo vidjeli, jako teško vidjeti s ove pozicije, ali protukandidati za granatičko mjesto zajedno su stali da bi pozdravili se sa generalom Gotovinom. Evo ga i čini mi se da evo upravo još malo da general stupi na Binu. I ovdje je zapravo neporedan komentar. Slika više govori od bilo koja riječ.
večer, dragi prijatelji. I hvala vam. Sretni smo što smo s vama večeras svi zajedno. Ovo je naša zajednička pobjeda. Bila je oluja u ratu, ovo je pravna oluja. Pobjedili smo, ovo je točka na i. Rat pripada povijesti i okrenimo se budućnosti svi zajedno. Bravo! Ovom prilikom želim se zahvaliti institucijama Hrvatske države koje su nas podržale, bile sa nama sve ovo vrijeme. Zahvalan sam predsjedniku Republike, instituciji predsjednika Republike. Predsjedniku Vlade, ministru obrane, ministru pravosuđa i posebno preko Ministarstva vanjskih poslova veleposlanstvu, Hrvatskom veleposlanstvu u Den Hagu, koje je sve ove godine bilo sa nama. Budućnost je pred nama. Budućnost je u našim rukama. I mi smo svi zajedno. I hvala vam i sretno. Zahvaliti svima vama koji ste bili uz nas kada nam je bilo najteže. U srcu uvijek sam nosio svoju domovinu, a domovina ste svi vi. Znao sam da nisam sam i bilo mi je puno lakše. Znao sam da nije bilo zločinačkog poduhvata i da je Hrvatska vojska, Hrvatska policija časno oslobodila svoju domovinu. Sretan sam da će u budućnosti svaki Hrvat i njegovi nasljednici bilo gdje u svijetu reći: mi imamo Hrvatsku domovinu i oslobodili smo je bez ikakve mrlje. Sretan sam što ćemo u svijetu s ponosom govoriti: naša domovina Hrvatska. Neka u njoj žive svi dobronamjerni ljudi i oni koji dođu i žele živjeti u njoj i koji žele Hrvatskoj dobro. U ratu izvojevali smo prekrasnu pobjedu. Izvojevali smo pobjedu koja ulazi u svjetske anale vojnih pobjeda. Te će se pobjede izučavati, ali od sada bez ikakve mrlje. Hrvatska je slobodna. Hrvatska je stvorila časnu silu, Hrvatsku oružanu silu koja je pobjedila agresora i stvorila svoju slobodu. U našu domovinu
neka dođu ljudi iz cijeloga svijeta, ljudi dobre volje i neka se dive našim ljepotama i našemu suživotu. Zahvaliti svima koji su bili u nas, uz nas, u domovini, ali i van domovine, bit će prigode. Ali svima skupa, duboko, duboko, od srca, veliko vam hvala. Živi vam hrvatski narod i hrvatska domovina za uvijek. Pozivamo vas sve zajedno na svetu misu u katedralu gdje ćemo odati poštovanje dragom Bogu. I hvala svima. Pjesma putu